Ne znam zašto, samo ga pronađi, molim te. Prilika, molim te, ti si mi jedina nada. A naravno da ću ti platiti. Daj, molim te, prestani me ucjenjivati, nađi mi sina. Dobro, pristajem, samo ga nađi. Zatvori ga na 2-3 dana, a onda mu očitaj bukvicu umjesto mene. Dobro, ajde bok. Jedna mala Marina baš se namučila. Nešto, naš Ivan je problematičan. Ali Maksov je totalno šenuo. Vi nemate pojma kako to izgleda. Ja sam mislila da će on nju zadaviti golim rukama. Ti se odlično snašla. Baš si bila hrabra. A Maksov je odlično krenula. Sutra mu ženi počinje suđenje za ubojstvo. A i mali će mu završiti na sudu zbog otmice i maltretiranja. Ma neće Marina njega tužiti. E, ako neće, onda ja ću. Taj mali je opasan. Njega mora neko obuzdati. Neka ga smjeste ili u zatvor ili u ludnicu. Sve misto, ali ga moraju ga maknuti s ceste. A ne, molim te, jasno ti da će ga tatica odmah izvući iz zatvora. Meni je jasno da je Maksu teško, ali kao otac mora nešto poduzeti. Taj mali je u stanju da može napraviti veliku glupost. Ja se bojim da će neko drugi put ubiti. Ma znaš što, Tomi, prestani se ti petljati u to. Mislim, sad pusti njega, nek se on brine za svog sina. Tata Helena, Maks je bolestan. Leži u bolnici, praktički prikovan za krevet. Šta da on napravi? Baš me briga. Luka. Halo? Sine. Jesi zvao policiju? Jesam. Traže ga po gradu. Blokirali su neke ceste, a na granici ga već čekaju. Nadam se samo da neće napraviti neku glupost kad ga napokon zaustave. Dobro će sada doći ovdje. Mislim, kako sam na brzinu došao iz Opatije, želim vas sve vidjeti odjednom ako je moguće. Dobro je. Dobra djevojka, danas mi je puno pomogla. Možda je čak Marini i život spasila. Bože, što ću s tim malim? Čuj, tada. Svemu treba stručna pomoć. Ja mislim da moraš razmotriti rješenje da ga se stavi u neku instituciju. Misliš u ludnicu? Mislim da mu treba pomoć. Pravo si. Da sam barem zdrav, riješio bih to u 5 minuta. Da, ali ti nisi zdrav. I ne smiješ riskirati svoj život zbog Svenovi gluposti. Sin mi je, moram mu pomoći. Najbolje ćeš mu pomoći ako ga pošalješ na liječenje. Ti moraš shvatiti i on mora shvatiti da je to jedini način. Inače će nastaviti raditi gluposti. Ljubavi. Ti si dobro. Jesam. Sad sam dobro. Dobro. Gospodine Lovrak. Želim ti još jednom zahvaliti za sve. Ma nema problema, pa Marina mi je prijateljica. Žao mi je zbog svega. Ne znam kako bih ti se ispričao zbog onoga što je sve učinio. Reci mi, kako je Marina? Pa, dobro. Evo, stavili smo je spavati u moju sobu i... Reci, je li jako... Mislim, je li je boli? Natečena je i dosta je plava, ali ja sam sigurna da će to sve proći. Pa, Bože. Luka, dobra. Otiđite sad negdje. Pokušajte na trenutak na sve zaboraviti. Čekaj, tata.
Jesi li siguran? Mislim, ja mogu ostati ovdje cijelu noć ako treba. Ne, sve u redu. Pusti me. Pusti me, moram malo biti sam. Vas na dvoje već dovoljno učinim. U redu. Ali zvaćete nas ako nešto trebate. Helena, Bože Isuse, već je ponoć. Odi ti leć. I onako se moraš sutra ranije dignuti zbog suđanja. Ja ću pričekat Doru da se vrati. I onako sam tako živčana da ne bi mogla zaspati. A dobro, a kaži mi zašto si ti sad živčana? Zašto? Tomo, kako ne bi bila? Pa rekla sam Luki da ostane dolje, a on je došao u Zagreb. Dobro, ne možemo i danju noću brinuti o poslu, Helena, molim te. Znam, Tomo, ali otvorenje bile Marije za 3 dana, čovječe. Pa dobro, pa imaj malo povjerenja. Luka je savjestan momak, on će sve to dobro obaviti. Znam, ali bojim se kako će to sve proći. Znaš da ja nemam iskustva u velikim poslovima, u stvari nemam uopće poslovnog iskustva. Dobro, ali ja imam, znam što radim, a zna i Luka. Sigurno će sve to biti u redu. A i Radišni Ivan će mu sigurno malo pomoći. Da, da, sigurno je sad mrtav pijan u nekom baru u Opatiji. Dobro, možda, ali je još uvijek zlatno i milo dijete u odnosu na ovog Maksovog sina. Kako te to tješi? E pa da znaš, tješi me. Ali sve u ovome možemo mi i sutra, idem ja u krpe, a ti kako god hoćeš. Umoram se, ne mogu više. Laku noć. Laku noć. Ne bi doma, ja bi u hotelsku sobu. Da? Uh-huh. Pa ni ovdje nije ovo. Luka. Slem. Luka, molim te, nemoj ići tamo. Molim. Luka, molim te, on je opasan. Molim. Slem. Ej! Luka! Gdje je Boga? Ne, pusti mi doma jednu. Slušaj, zbilja nisam stigao te nazvati, nisam, ne. Ne mogu ti sad pričati, da. Dobro, ajte, evo, kad si navalila, okej. Okay. Makso mali je prebio svoju curu, da. Onu Dorinu prijateljicu, da. Ne, ne, Dora je okej, okay. Nikome se ništa nije dogodilo. Osim male Marine, jel? Doveo sam je tu, spava sada. Da, da, znam da sam dobro učinio, okej. Okay. Dobro. Slušaj, umoran sam ko pas, ne mogu, moram na spavanje. Ajde, bog. I ti lijepo spavaj, ajde. A vas dvoje, ajdete sad lijepo kući kasnije. Čekaj, ti si mi jedan nekud poznat. Jesi ti mala Jurakova? Ja sam Dora, da. Aha. Da, idem. A čekaj, onda si ti onaj drugi Maksov sin, onaj novi. Da, ja sam to. Pa dobro što odmah ne kažeš. Ajde. Čuješ.
Nazovi sad starog Lovreka i recimo da je prilika obavio zadatak, okej? Okay? Čekajte, vas je Max poslao da nađete Svena. Tako nekako. I neka ništa ne brine. Prek sutra je vani, nek se malo ohladi. Tako kažeš, Luka ga je sredio. Da. Čuj da si vidio Dorino lice kad je došla doma. Gled, tako ponosna na svog viteza Luku. A, pa mogu zamisliti, da. Marina još spava, nije se probudila. Pusti ih obe da se naspavaju. Jučer su imali ludi dan. Dobro. Ništa, ti ih pozdravi. Kad se probude, a ja moram ići. Znaš što, ja jedva čekam da to završi. A dobro, suđenje još nije ni počelo, a ti bih htjela da završi. Kako? Jednostavno, želim zaboraviti Vesnu Lovrek u svom životu. Razumiješ, osjećam se tako nemoćno. Dobro, proći ćete to, ajde, polako. Dobro jutro. E, Dušo. E, Marina. Jesi se naspavala, dobro. Mila? Jesam, hvala, jesam. Danas će Helena i Dora biti s tobom. A što vi idete? Pa moram, nažalost, moram na to suđenje, Vesni Lovrek. Vratit ćete se? Ma sigurno, vratit ću se što prije budu. E, Marina, ne moraš se više bojati. Svena su sinoć uhvatili i u pritvoru. Isuse Bože, što? Šta ako ga pustiš? Šta ako dođe ovdje? Sigurno će, ne, ga pustiti. Neće. Max će srediti da Svena puste iz pritvora, sigurna sam. Molim te, smiri se, Marina. Budi tu, on ti ovdje ne može ništa. Samo se ti smiri, sve će biti u redu. Ajde. Dobro. Ajde, ja ću se vratiti brzo. Što to radite, pobogu? Odlazim, doktore. Moram. Ne mogu vas pustiti, pa što to govorite? Doktore, danas mi ženi sude zbog ubojstva. Sinoć su mi uhapsili sina. Moram to riješiti, ne mogu se ovdje izležavati. Dobro, shvaćamo koje se situacije nalaze, ali molim vas. Pa vi ne znate koja opasnost prijeti vama i vašem zdravlju. Morate ostati, ako odete iz bolnice, tko zna što se sve može dogoditi. Doktore, dolazit ću na terapiju 2 i 3 puta na dan ako je potrebno. Ali ja sad zbilja moram otići. Pa i meni je stalo do mog života, dobra. Više nisam siguran u to. Vi ne znate kakve se opasnosti izlažete. Znam, doktore. Već sam jednom bio blizu smrti, jasan mi je kakav je taj osjećaj. Ja nikoga ne mogu zadržati u bolnici protiv njegove volje. Znam, doktore, znam. Zato me pustite da se obučem. I recite mi kad trebam doći na terapiju. Danas popodne ili sutra ujutro? I danas popodne i sutra ujutro. 2 puta na dan, molim vas. Morate brinuti o sebi. Dobro, hoću. Hvala vam. Hvala. Zvat ću sestru da vas isprati do izlaza iz bolnice. Dobro jutro, cure. Napokon si se i ti probudila. Kako si? Bolje, puno. Nešto, Helena mi je sve ispričala i tvoji su zbilja divni prema mene. Jel ti ispričala kako je moj Luka bio hrabar? Je, i Luki moram posebno zahvaliti. A gdje mi je tata? Na sudu. Isuse. Zaboravila sam da to danas počinje. U 8:30. Da.
Ej, prilika. Ti imaš više iskustva, kaži mi, molim te, kakva je sada procedura? Na to ti je jednostavno. Kad svi sjednu na svoje mjesto i suci, i tužitelj, i obrana, i optužena, predsjednik sudskog vijeća će konstatirati tko je tu, tko fali, pročitat će imena svjedoka, ono će nas isprašiti napolje. Znači, svjedoci neće biti tu? Ne, ne, da tijek suđenja ne bi utjecao na naše iskaze. A znaš li kojim redom ćemo svjedočiti? Nemam pojma. Kako nas tužiteljstvo prozove? Dobro. Nije lako, a? Što nije lako? Aj se to svjedočiti protiv bivše ženske. Ipak te malo peče savjest. Smir se, prilika, ideš mi na živce. Dobro, dobro, ajde, šta se odmah pijeneš. Svojom voljom. Dobila sam poziv. Poziv za svjedoče? Da. Morala sam se odazvati. U to je upućen naš prijatelj Prilik. On je organ reda i zakona. Je li tako, Čens? Dobro. Odlično. Žena, ustanite. Prije početka glavne rasprave dužan sam vam pročitati optužnicu, pitati vas jeste li je razumjeli, te tražiti od vas da se izjasnite osjećate li se krivo. Časni sude, optužena je upoznata sa optužnicom, razumije je, odustaje od svog prava na čitanje optužnice i spremna je izjasniti se o krivnji. Vrlo dobro. Optužena, recite, osjećate li se krivom za smrt Alojzija Mišetića? Ne, ne osjećam se krivom. Mir, mir. Lijepo vas molim, mir u sudnici, inače ću isprazniti sudnicu. Dobro, možete sjesti. Onda može početi glavna rasprava na koju su kao svjedoci pozvani. Tihomir Dujmović. Tihomir Dujmović, javite se. Dalje, Osman Hasanpašić. Ja sam. Tomislav Jurak. Ja sam. I Marko Prilika, policijski inspektor. Konstatiram da su svi pozvani svjedoci pristupili današnjoj glavnoj raspravi. Molim, unesite to u zapisnik. Časni sude, tužiteljstvo traži dopunu svoje liste svjedoka. Molim stoga tužiteljstvo da obrazloži svoj zahtjev. Poštovani suci, tužiteljstvo je u zadnji čas došlo u posjet novih, vrlo značajnih spoznaja za tijek ovog suđenja. Stoga vas molim da uvažite naš zahtjev i da na popis svjedoka stavite gospođu Natašu Juk. Ulažem prigovor protiv tog postupka kolege tužitelja. To je nekorektno i zlonamjerno. Tužiteljstvo imalo sasvim dovoljno vremena za pripremu ovog postupka, a naknadno uvođenje svjedoka ne možemo tolerirati.
Ovaj svjedok je vrlo važan jer može potvrditi neposrednu namjeru optužene da je te večeri ušla u restoran s ciljem da ubije inspektora Mišetića. Stoga vas molim da još jedanput uvažite naš zahtjev. Dobro. Sudsko vijeće će se povući da odluči o vašem zahtjevu. Molim svjedoke i potencijalne svjedoke da napuste sudnicu. Hvala. Dora, molim te upali televizor. Sad će vijesti. 9. Sigurno će biti nešto o suđenju Lovrekici. Dobar dan, poštovani gledatelji. U Zagrebu jutros počelo suđenje Vesni Lovrek, supruzi poznatog bankara Maksa Lovreka, za ubojstvo policijskog inspektora Alojza Mišetića. Suđenje je već prije svog početka pobudilo golemu pozornost javnosti čestim obratima tijekom istražnog postupka. S najnovijim vijestima o tijeku suđenja javlja se uživo naša novinarka Gabriela Pranjić. Gabriela? Poštovani gledatelji, ovdje se već na početku suđenja dogodio zanimljiv preokret. Naime, tužiteljstvo je zatražilo uvođenje novog svjedoka koji nije bio na prijašnjem popisu. Kako saznajemo iz neslužbenih izvora, riječ je o Nataši Jug, kćerki pokojnog kontroverznog poduzetnika Branimira Butarca, inače dobroj prijateljici optužene Vesne Lovrek. Sudsko vijeće upravo razmatra taj zahtjev, a obrana je naravno uložila prigovor. Sa novim vijestima sa suđenja javit ćemo se u podne. Oprosti, što to znači? Ne znam. Ako bude protiv Lovrekice, to može biti samo dobro. Gospođo Milena. Reci, sudca. Malo mi je neugodno pitati, niste vi bili u vezi sa... Jesam. Marina. I ne morate biti neugodno. Samo pitaj. Pa, zašto je Vesna pucala u Mišetića? Okay, eto, Marina. To. Pustina. Zato što je luda. Zato je ubila mog Miška. Luda i zla. Samo poremećena osoba može upasti u pun restoran i počet pucati iz pištolja. Marina. Marina. Svećam, da. Tako znači, ti si to veliko iznenađenje tužiteljstva, a? Da, upravo ja. Mm-hmm. Gdje si ti ovih dana? Tražio sam te posvuda. To ti vjerujem, zato sam bila malo u inozemstvu. Mudro, mudro. Zašto se te tražio? A ništa, zaželio sam se malo njezinog društva. Znaš, mi smo ti stari prijatelji, jel tako, Nato? Zvašta. Pa ovo je Maks Lovrek. Maks! Thank you.
Ne pitaj. Evo, molim te, nemoj ništa, piješ, živi užas. Stari ti je morao provaliti u stan Lovrekovih da oslobodi Marinu koju je Sven zatočio u onako pretučenu u kupaoni. Isuse Bože. Pa to je totalno lud. Pa on je lud. Lud, ne može biti luđi čovječ. Rekao sam Maksu, zatvori ga u neku ustanovu dok ta budala sljedeći put nekog ne ubije. I dobro, gdje je sad Sven? Je li bar u zatvoru? Sad je. Pazi, Dora i ja smo ga tražili po cijelom gradu i na kraju smo ga sasvim slučajno našli mrtva pijana na šanku nekog kafića. I onda je nasrnuo na mene dok sam ga pokušao odvesti doma da se dođe sebi, da se odmori, da se malo ispava. Pazi, sva sreća pa je policija brzo došla, sad priveli su ga i sad je tamo, zadrži ga par dana. Možda i dulje ako ga Marina tuži za zlostavljanje. Ako ga tuži? Pa valjda će ga tužit. Šta ja znam? Nemam pojma. I da ga tuži, Max će ga sigurno brzo izvaditi iz zatvora. To ti jasno. Čekaj. Ti to njega sad pokušavaš opravdati ili što? Ivane, ne pokušavam opravdati nikoga. Samo ti hoću reći, za ono što je napravio Marini, zaslužio je da trune u zatvoru ili u ludnici, ali znaš Maksa, ipak mu je sin, a Maks ga voli. E, u krasnu si obitelj dopao. Oprosti, ali moram ti to reći. Ivane, niko ne bira svoju obitelj, svi negdje doprnu. Ovdje sa Perese Čović. Tomo, molim te, pusti me. Morao sam doći, pusti me. Nije ti dobro, pozvaću ti taksi, moraš se vratiti u bolnicu. Tomo, molim te, pusti me. Prilika, hvala ti za ono, sinoć. Dogovorit ćemo se sve kasnije. A ti, crna gujo, s tobom nisam završio, da znaš. Dobro, sad si rekao što imaš. Ajde, molim te, vrati se u bolnicu. Molim te, Max. Dobro, dobro, ajde, nećemo više o tome, vidim da ti to živcira, nego da ti odmah kažem, posluga je počela stizati, barmen Stipe je već iza šanka, a glance ga nekim posebnim sjajem, a stigle su i dvije mačke, recepcionerke. Već je ovo ljeto žariti i paliti. Znaš da mene to ne zanima, a ni tebe to ne bi trebalo zanimati, jer ti imaš djevojku. Da, da, imam, ali nje trenutno nema, kužiš? Kao ni Dora. Pa, ako se zna, mogu da smo večeras izaći u četvoro, mislim da cure neće imati ništa protiv, a? Ne dolazi u obzir. Ti idi ako hoćeš, ja ne. Dobro, kako želiš. Danas nam još stižu sobarice, šankeri, pomoćno osoblje. Pa, mislim, znaš i sam si dogovarao. Ne? Znači, ništa nisam propustio. Sve je okej. Idemo unutra. Ajde. Sudsko vijeće je donijelo pozitivnu odluku na zahtjev tužiteljstva. Dopuštamo uvođenje novog svjedoka, gospođe Nataše Juk. Časni sude, želim da se u zapisnik unese da obrana ostaje kod svog prigovora na tu vašu odluku. Molim lijepo, unesite to u zapisnik. Nek tužiteljstvo počne sa obrazlaganjem optužnice. Izvolite. Hvala. Časni sude, tužiteljstvo mi je u prilog ove optužnice podastrlo mnogo uvjerljivih dokaza da je optužena Vesna Lovrek dana 17. veljače
ušla u restoran Plavi podrum u Zagrebu s jednom jedinom namjerom. Da ubije policijskog inspektora Alojzija Mišetića. Uz materijalne dokaze koji nedvojbeno pokazuju da je Vesna Lovrek ispalila dva hica u Mišetićeve grudi, tužiteljstvo će pozvati i trojicu neposrednih svjedoka tog tužnog događaja koji su na svoje oči vidjeli taj zločin. Zbog težine kaznenog dijela, tužiteljstvo će, nakon što podastre dokaze, zatražiti za optuženu maksimalnu zatvorsku kaznu u trajanju od 20 godina. Molim, mir, mir. Gospodo, lijepo vas molim, mir u sudnici, lijepo vas molim. Obrana, izvolite, vi ste na redu. Obrana odustaje od uvodne riječi. Mir, mir. Mir, gospodo, lijepo molim, mir. Ako je tako, nek službenik uvede prvog svjedoka tužiteljstva. Uvedite nam Tihomira Dujmovića. Da? O, gospođo Pomrac, vi ste došli. Činilo mi se da ste se sinoć malo šalili sa mnom. Ne, zabrinuta sam za zdravlje svog prijatelja Maksa Lovreka. Uostalom, vi ste rekli da ćete me uputiti u povijest njegove bolesti. Pa višaš, zezate me. Niste čuli? Ne, što? Maks Lovrek je jutros napustio bolnicu, na vlastiti zahtjev. Bože, pa je on poludio. Ja sam isto pokušao nagovoriti ga, uvjeriti ga da ostane, ali nije vrijedilo. Mislim da je otišao zbog žene, znate, nekako suđenje počinje danas. Pa je stvarno kreten. Riskira život zbog te glupače. Istina, Dunja, Dunja, molim vas. U strašnoj opasnosti. Ako ga možda vi... Zamolite, ako mu vi kažete, možda vas poslušam, možda... A, ja da ga nazivam, da dolazi ovdje, da. Pa ne pada mi na pamet. Pa nek radi što hoće. Uostalom, uvijek je bio svoj egov. Da, malo mi je neugodno da se nalazimo u ovakvim okolnostima. Doktore, pa ne budite dijete. Zapravo svejedno je. Pa mi još uvijek možemo na kavu, ako vaš poziv vrijedi. Naravno, i to kad god vi želite. Pa nazovite me večeras. Večeras, u redu. Doviđenje. Gospodine Dujmoviću, vi ste kao konobar radili te večeri 17. veljače u restoranu Plavi podrum u vrijeme kad je ubijen inspektor Mišetić. Tako je. Možete li nam opisati događaje koji su prethodili ubojstvu? Pa, bila je to obična večer. Nije bilo puno gostiju, pa smo moj kolega Jimmy, to jest Osman Hasan Pašić i ja, uglavnom bili oko stola na kojem su sjedili gazda, Tomislav Jurak, i inspektor Mišetić. A znate kako je to, gazda je gazda. Uvijek moraš malo letiti oko njega. Dobro. Ispričajte nam što je bilo dalje. Gazda je nešto naručio. Nisam točno siguran što, mislim da je bila butelja vina. Nešto su slavili što ja znam i ja sam pohitio na šank. Dok sam tamo razgovarao sa Osmanom i čekao da nam donesu butelju iz podruma, začuli smo pucanje. Mi smo mahnito se bacili na pod i pokrili glave rukama. Kad smo sustali, vidjeli da smo obojica živi, vidio sam jednu ženu kako izlazi iz restorana. Netko je vikao da je zaustavimo, na što smo je osam potrčali i primili je za ruke. Nije se opirala, policija je ubrzo došla i privela je. Možete li ovdje u sudnici prepoznati tu ženu? Kako ne? To je ovo gospođa, optužena. Hvala. Tužiteljstvo nema više pitanja. Hvala vam lijepa. Obrana, izvolite, vi ste na redu. Hvala.
Gospodine Dujmoviću, rekli ste da ste se bacili na pod kad je počelo pucati. Točno. A da ste prije toga bili na šanku u razgovoru s jednim kolegom. Tako je. Znači li to da niste vidjeli sam čin ubojstva i da ne znate tko je u stvari pucao? Pa, da. Uvijek, ja sam samo čuo pucanje, nisam vidio ništa. Samo sam čuo. Da. Dobro, hvala, obrana nema više pitanja. A, da. Znači, ni vi, gospodine Hasan Pašiću, niste vidjeli tko je pucao na inspektora Mišetića, samo ste čuli pucnje. Da, kad sam čuo da puca, bacio sam se na pod. I kolega Tihomir je bio sa mnom kraj šanka. Obojica smo zalegli. Hvala. Obrana nema više pitanja za ovog svjedoka. Svjedok, vi ste slobodni. Možete ići. Sud poziva svjedoka Marka Priliku, policijskog inspektora.